Dobrodošli na Lucky Star Astrologija Channel. Evo, ako se zanimate za astrologiju, vjerojatno ste čuli za pojam tranzit, pa ćemo se danas pozabaviti njegovim značenjem. Znači, u prošlim videima smo vidjeli kako to sve izgleda u jednoj astrološkoj karti. Imamo planete u nekom znaku, kući, u aspektima. Na primjer, imamo Saturna u blizancima i 4. kući. No, planeti se kreću čitavo vrijeme, tako da je sada trenutačno Saturn na nebu u znaku Jarca. Znači, tranzitni Saturn je u Jarcu. Tranzit u biti znači prolaz, kao tranzit u prometu, na primjer, tako da Saturn sada prolazi Jarcem, dok vaš natalni može biti u blizancima. Tranziti su jedna od metoda prognoza u astrologiji, metoda koja nam pokazuje pod kakvim utjecajima ćemo biti u nekom periodu, koje teme života će nam biti aktivne, koje stvari bi nam se mogle desiti ili manifestirati u životu. Ako taj tranzitni planet, taj na nebu, napravi neki aspekt sa nekim našim natalnim planetom ili osobnom točkom, poput AC-a, stupnja podznaka, DC-a, točke odnosa, IC-a, MC-a, verteksa, arapske točke i tako dalje. Sama riječ tranzit nam govori o tome da je to prolazni utjecaj koji ne traje vječno, iako ako imamo Saturnove tranzite može nam se činiti upravo suprotno, no bio taj utjecaj dobar ili loš, on je ipak prolazan. I nisu svi tranziti u astrologiji jednako bitni, znači značajniji su nam oni tranziti vanjskih planeta, tih koji se sporije kreću, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun, Pluton, zato što se oni dulje zadržavaju na jednom mjestu. Kada rade aspekt na neki naš planet, dulje će biti u njegovoj blizini i izražavati taj svoj utjecaj, tako da nam oni donose te neke veće životne promjene i događaje, dok tranziti brzih planeta, poput Merkura ili Venere, samo prođu preko neke naše točke ili planeta, ne ostave neki značajan utjecaj, osim naravno ako se poklope s nekom većom pozadinskom temom. Naprimjer, ako nam Venera prolazi preko DC-a, nećemo imati svaki puta novu ljubav, pošto nam Venera prođe preko DC-a otprilike jednom godišnje. No, ako neki drugi aspekti ukazuju na novu ljubav, novu vezu, ona se može desiti baš na dan prije ili kasnije, kada nam i Venera prelazi preko DC-a. Znači, to je razlika, u principu gledamo više tranzite sporijih daljih planeta. Možemo uzeti jednu kartu i pogledati kako to izgleda na primjeru. Razmišljala sam koju osobu da vam pokažem koju svi poznajete, koja bi vam mogla biti zanimljiva i evo zadnjih dana se dosta priča o Britney Spears. Britney ima nekih problema, menadžer je izjavio da do daljnjega neće moći raditi dok ne riješi te svoje psihičke teškoće. Otac joj je bolestan, lijekovi ne djeluju na nju, pa pogledajmo na njenom natalu što se to dešava u tranzitnoj karti. Evo, znači, vidimo Britneynu natalnu kartu i oko nje imamo ove zelene planetiće koji su tranzitni planeti. Znači, evo, tu nam je tranzitni Uran, Uran se sad nalazi u Biku, tu su nam Saturn i Pluton u Jarcu. Znači, ti zeleni planeti su tranzitni planeti. I sad, prvo što je meni upalo u oko, naravno, je bio ovaj Pluton i Saturn koji su u blizini Venere. Pluton je jedan teži planet koji donosi izazove, probleme i on sjeda na njenu Veneru. Sad, ne egzaktno, vidite da je Venera na 25,07 Jarca, Pluton je sad negdje na 23, i neće uopće ove godine još napraviti egzaktnu konjunkciju s njenom Venerom, no tu gore vidite da je Britneyn sjeverni čvor na 23,10 Raka, što znači da je južni koji se ne vidi u ovoj karti na 23,10 Jarca, čime su njena Venera i južni čvor u konjunkciji i svaki put, znači, djeluju zajedno. Svaki put kada se desi tranzit na jedno od njih dvoje, doći će do nekakvog utjecaja čak i na Veneru koja nije sad u egzaktnom aspektu sa Plutonom. Sad, njena Venera, kao što vidite, vlada njenim AC-om, pošto na AC-u stupnju podznaka imamo vagu, a Venera vlada vagom. Na taj način Venera u Britneynoj karti ne označava samo
oca, budući da sjedi u 4. kući oca, niti samo ljubavne odnose, što je njeno prirodno vladarstvo, nego i Britney osobno. I ako imamo tog Plutona koji trenutačno prolazi preko njene Venere i južnog čvora, onda možemo očekivati zaista neke probleme s njenim ocem, pošto je Venera u 4. kući. Južni čvor označava gubitke. Kad spojimo tu energiju južnog čvora kao točke gubitaka u kući oca sa Plutonom koja označava i smrt, stvarno situacija je komplicirana, no ista ta energija djeluje i na nju osobno na način da možda potiče neke nesvjesne sadržaje, strahove, brigu, strah od smrti i tako dalje. I zaista nije lako što vidimo. Sad možda se sjećate da smo u jednom prošlom videu vidjeli onu kombinaciju čvor Pluton-Venera, koja je sad tranzitna kombinacija, koja bi mogla donijeti probleme ljudima koji u svom natalnu imaju taj neki sličan aspekt, recimo Veneru sa Plutonom ili sa čvorovima ili Plutona sa čvorovima. I upravo to sada vidimo kod Britney Spears, znači Venera je na južnom čvoru, a vidite možda gore kako i tranzitni sjeverni čvor sada sjedi na njenom natalnom sjevernom čvoru, znači i čvorovi su uključeni na cijelu tu priču i baš joj nije lako. Možda ste primijetili i ovog Jupitera koji prolazi njenom 3. kućom, koji je sad negdje oko Neptuna, samo malo da vidimo. Jupiter na 22, da, negdje oko njenog Neptuna, što bi na prvu nam moglo reći da je to jedan pozitivan utjecaj. Ali njeno sunce u 3. kući, još pogotovo u konjunkciji sa Neptunom, je sklono brigama, depresiji, tako da Jupiterova energija čak može i pojačati to njeno mentalno stanje, jer Jupiter nije samo sreća, blagostanje, divne stvari, nego on djeluje kao pojačivač. On svaku energiju pojača, naglasi. I s te strane bi mogao naglasiti njenu neku depresiju, sklonost brigama. Baš mi se ni ne sviđa što na taj način Jupiter naglašava i Neptunov kvadrat sa Marsom, koji se nalazi u 12. kući autodestrukcije. Nekako mislim da je svakako dobro za nju ako uzme malo odmora, malo vremena za sebe, jer nisu joj baš ugodni tranziti. Evo, to je to za danas što se tiče tranzita. Ako vam se svidjelo, like, subscribe i vidimo se u idućem videu. Bok!